Banja Luka, preciznije biskupski ordinarijat u ovom gradu, ovih dana domaćin je godišnjeg susreta predsjednika i ravnatelja Caritasa u Bosni i Hercegovini i Republici Hrvatskoj. Riječ je o susretu koji u protekle dvije godine nije održavan zbog pandemije koronavirusa, tako da je izvjesno obilovao značajnim temama za karitativni rad. Tim povodom naš gost je nadbiskup vrhbosanski monsignor Tomo Vukšić, koji je ujedno i predsjednik Caritasa Bosne i Hercegovine. Hvala što govorite za BHT1. Čast mi je. Hvala vam za poziv. Kao što sam najavio, sigurno da godišnji susret obiluje temama od značaja za funkcionisanje Caritasa, ne samo u Bosni i Hercegovini, s obzirom na ovu dugu pauzu u kojoj nije bilo moguće da se sastajete. Koje su to najznačajnije teme o kojima razgovarate ovih dana? Dakle, važno je napomenuti da naša dva Caritasa, Caritas Biskupske konferencije Hrvatske i Caritas Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, redovito svake godine održavaju zajednički sastanak. Kroz protekle dvije godine toga sastanka nije bilo, svima su razlozi poznati, nema potrebe da se vraćamo na tu nesretnu pandemiju, dao Bog da se više nikada ne ponovi. A s obzirom da je proteklo mnogo vremena, naravno da je onda bilo i više tema nego li kad je svake godine takav sastanak. I odmah da kažem, pandemija nije dominirala, bilo je govora i o njoj, o posljedicama koje je ostavila i na organizaciju Caritasa, informiralo se o tome kako su Caritasi reagirali i djelovali, ali nije to bila dominantna tema. Dominantna tema je bila organizacija i poboljšanje već postojeće suradnje, pogotovo glede onoga što mi nazivamo tjedan solidarnosti koji se održava redovito u proljeće svake godine u svim župama, u svim biskupijama u Republici Hrvatskoj, kada vjernici skupljaju i materijalnu pomoć, a i mole za crkvu u Bosni i Hercegovini, a pomoć koja se tada prikuplja podjeljuje se naravno i katolicima, ali također i svim drugima. Zapravo se taj tjedan solidarnosti zove tjedan solidarnosti s katolicima i s ljudima, s drugim ljudima u Bosni i Hercegovini. Prema tome, kao što djelovanje Caritasa nikada ne može i ne smije čak biti zaključano samo unutar katoličkog ambijenta i biti pretvorit se, ne daj Bože, u organizaciju koja bi pomagala samo katolicima, tako i ovaj put je naglasak bio o ljudima. Zapravo, netko, ako govorimo o ljudima u potrebi, nije gladan jer je katolik, nije bos jer je katolik, nije u oskudici jer je katolik, nego treba jesti jer je čovjek, treba cipele jer je čovjek. Prema tome, ta bilo koja pripadnost, vjerska, kulturna, jezična, narodna, ideološka ili neka druga, za Caritas u djelovanju apsolutno nije važna. Ipak bi se nakratko vratio na vrijeme pandemije. Koliko je zapravo to bilo izazovno vrijeme za humanitarno djelovanje kojim je Caritas posveđen? Da li je bilo neke reorganizacije, preslagivanja ili slično? Da, moralo je doći do preslagivanja. Prije svega zbog toga što je komunikacija među ljudima bila vrlo, vrlo otežana. S jedne strane, s druge strane i djelatnici Caritas su oboljevali i oni su bili žrtve pandemije. I taj nesretni virus je često ostavljao izvan stroja i djelatnike Caritasa. I onda se moralo s jednoga područja djelovanja prebacivati djelatnike na drugo područje. Jedna je stvar ta statističko prebacivanje, s druge strane moralo se voditi računa o tome da li djelatnici koji se bave jednom vrstom mogu, jesu li dorasli, jesu li pripremljeni baviti se nekim drugim područjem. Tako da je za ravnatelje Caritasa to vrijeme bilo vrijeme velikih izazova. S druge strane, bilo je i problema kao što su naši, recimo, dječji vrtići koji su privatni i djelatnici Caritasa nemaju svoje mjesečne honorare i plaće iz državnog budžeta, nego praktično od doprinosa roditelja ili od posudbe drugih karitativnih organizacija u svijetu, njima se daju mjesečne plaće. Onoga časa kad su dječji vrtići zatvoreni zbog pandemije, djeca nisu mogla dolaziti. Vrtići, odnosno Caritas, u tom aspektu je ostao bez prihoda. Ljudi, ti djelatnici imaju pravo na svoju plaću i trebaju imati svoju plaću, od nečega trebaju živjeti. I nije bilo uvijek lako doskočiti tim problemima. Ali Bogu hvala, prošlo je to razdoblje, Caritasi su se dobro snašli,
Naravno, bilo je i problema, ali svi su ti problemi na neki način riješeni. Evo, kako biste ocijenili međusobnu saradnju ureda Caritasa unutar Bosne i Hercegovine, ali i prekograničnu saradnju sa uredima Caritasa u drugim zemljama? Dakle, da, mi smo jedna biskupska konferencija u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj je druga biskupska konferencija, treća, četvrta ili sto i neka je u svijetu, u nekim drugim državama. Caritas kao takav unutar katoličke crkve, jer je to organizacija katoličke crkve, organizirana je vrlo dobro, ima stoljetno iskustvo i snažnu organizaciju. Organizirana je tako da na vrhu postoji ono što nazivamo međunarodni Caritas, to jest Caritas Internationalis, a onda po kontinentima i po pojedinim biskupskim konferencijama, piramidalno prema dolje, postoje Caritas. I ova suradnja između Caritasa iz Hrvatske i nas iz Bosne i Hercegovine nije jedina suradnja. Mi smo jučer imali sastanke Caritas Bosne i Hercegovine sa predstavnicima Caritasa iz Švicarske, iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Italije. Uz to postoje kontakti sa drugim Caritasima u svijetu. Prema tome, radi se o organizaciji katoličke crkve i kao što je katolička crkva jedna, ali disperzivno organizirana na različitim područjima u svijetu, na sličan način je i Caritas organiziran. Tako da ta suradnja i razmjena iskustava i priskakanje u pomoć jednih drugima, ovisno o potrebama, recimo kad su kod nas bile one poplave prije nekoliko godina, reagirali su Caritasi sa raznih strana u svijetu. Kad su bili potresi prije godinu, dvije dana na području Siska, Zagreba, reagirali smo mi od ovuda. Tako da je to naš oblik prekogranične suradnje. Jasno. U kojoj mjeri postoji saradnja Caritasa sa drugim humanitarnim organizacijama, a u krajnjem slučaju javnim institucijama koje djeluju u oblasti socijalnog, humanitarnog rada i sl.? Caritas je po svojoj naravi vrlo otvoren toj suradnji i ne radi se ni o kakvoj potrebi društvenog prestiža, radi se jednostavno o tome da je čovjek kojemu služimo, isti čovjek kojemu pomaže i Crveni križ, kojemu pomaže, ako sad govorimo o vjerskim, recimo, organizacijama, Merhamet Dobrotvori ili ne znam ja kako već neka od vjerskih zajednica naziva svoje dobrotvorno društvo. Ta suradnja je za nas ne samo stvar društvene i ljudske pristojnosti, nego stvar etičke potrebe. Za nas je to prije svega etički zahtjev, jer nitko ne može sam doskočiti potrebama ljudi. U suradnji s drugima možemo mnogo više i hoćemo surađivati prije svega zato što je čovjek kojemu trebamo pomagati je taj isti čovjek naš koji hoda našim trotoarima, vozi auto našim ulicama, to su naši ljudi. Bez obzira, kažem, ponavljam opet, na njihova privatna, pojedinačna uvjerenja ili pripadnost. Koja je to društvena zajednica, grupacija kojoj Caritas posvećuje najveću pažnju, ako se uopšte može tako dijeliti fokus djelovanja Caritasa? Jesu li to možda povratnici, starija populacija? Ili zapravo širi li se krug ljudi u potrebi u ova krizna vremena koja zapravo živimo? Prije svega, svi naši Caritasi imaju ono što se općenito naziva javna kuhinja. Kamo sreće da to ne treba, da svi ljudi mogu sami sebi rješavati egzistencijalne potrebe i da to ne postoji. Međutim, postoji i, nažalost, je stanje takvo. I Caritas vrlo rado na tome planu priskače u pomoć i čini koliko je moguće. Naravno, imaju i drugi svoje javne kuhinje i Caritas je također na tome planu mnogo pomaže. Caritas ima, pogotovo neki Caritas, imaju razvijene posjete bolesnicima po njihovim domovima. Postoji mnogo staraca koji su sami ili ostavljeni, nemoćni i tako dalje, kojima treba, počevši od onoga što se zove osnovna higijena do prehrane, neko treba očistiti kuću, neko u ova zimska doba, nekome treba donijeti ogrijev, treba pomoći na toj razini. I Caritas sa svojim volonterima, koliko je moguće, naravno, čini. Imamo, ne bi vam znao reći točno koliki broj, ali u vlasništvu katoličke crkve nemali broj dječjih vrtića i to je određeni vid, imamo školstvo koje razvijamo i gradimo. U novije vrijeme bavimo se i
organizacijom brige za dementne osobe. Danas sam čuo informaciju da u Bosni i Hercegovini živi oko 150 tisuća na ovaj ili onaj način dementnih osoba kojima treba pomoć. Caritas želi, naravno u mjeri u kojemu je to moguće, priskočiti i njima u pomoć. I kad smo mi u BiH u pitanju, sa materijalne strane mi smo objektivno vrlo hendikepirani, to nije nikakvo otkriće. Svi smo ovdje hendikepirani, pa je onda i crkva i Caritas hendikepiran i dobro nam je došla pomoć, sad ćemo se vratiti opet, jednoj drugčijoj vrsti prekogranične suradnje, dogovaranje sa Caritasom iz Zagreba, sa sjedištem u Zagrebu, jer Hrvatska je dio Evropske unije i tamo sada već postoje drugčiji financijski tokovi, tokovi humanitarne pomoći. Ali u svakom slučaju nama je želja surađivati prije svega sa ovim našim ovdje domaćim humanitarnim organizacijama. Nekako mi se čini, ispravite me ako griješim, da Banja Luka nije slučajno domaćin ovog godišnjeg susreta predsjednika i ravnatelja Caritasa. Čini se da je posebno na ovom području jako važno djelovanje Caritasa. Kakvi su prijedlozi i planovi za djelovanje u Banjalučkoj biskupiji? Mi teolozi ne volimo govoriti o slučaju. Nas je doslovce ovdje dovela Božja providnost ove godine na način da mi otprije imamo dogovor da jedan od ovih sastanaka godišnji bude u Mostaru, drugi u Sarajevu, treći u Banja Luci. I taj krug je ove godine na redu Banja Luka i u tom smislu ovo nije slučaj, nego je to posljedica dogovora. Kao što onda četvrti susret će biti u Hrvatskoj. Evo, mi smo danas dogovorili da će do godine sastanak biti u jednoj od biskupija na području Republike Hrvatske i tamošnji Caritas, lokalni, te biskupije će biti, dakle, domaćin. I naravno da onda ovdje na području Banja Luke je izrazito potrebno pomagati osobama treće dobi, osobama sa određenim brojem godina, jer je ovdje staračka populacija više prisutna nego li u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, iako, nažalost, cijela Bosna i Hercegovina, dijelom zbog ratnih stradanja, iseljavanja, progona ljudi, dijelom zbog kasnije emigracije, sve više i više postaje društvo sa nadprosječnim brojem starijih osoba. Dakle, pred svima nama su izazovna vremena po svim pokazateljima, a u teška vremena veći broj ljudi ima potrebu i okreće pogled ka onome ili onima koji mu mogu pomoći. Da li Caritas očekuje širenje obima djelovanja u narednom periodu? Mi bismo željeli pomoći svakome čovjeku, doslovce, a međutim to je ideal koji je nedostižan. Mi smo najprije objektivno mala crkva. Naši Caritasi ne raspolažu ni materijalnim sredstvima, a ni personalom koji bi mogao doskočiti svim potrebama ljudi. Moramo biti realni. Mi se krećemo u našim okolnostima, raspolažemo sa svojim sredstvima koja imamo. Imamo osobe pune dobre volje, ali onoliko koliko imamo i činimo ono što je do nas. I željeli bismo to nadograđivati, naravno i u suradnji sa civilnim sektorom, sa vlastima oba entiteta, svih općina, svih kantona, odnosno županija. Kako vidite ulogu vjerskih zajednica osim humanitarnog rada u vrijeme ozbiljnih kriza, društvenih podjela, nestabilnosti, neizvjesnosti koju u Bosni i Hercegovini živimo decenijama? Ja mislim da je u naravi, sad govorim u ime Katoličke crkve, u naravi Katoličke crkve, a vjerujem također i u naravi drugih vjerskih zajednica, želja za izgradnju pomirenja. Čini mi se da je na toj ravni u Bosni i Hercegovini tema pomirenja još uvijek vrlo važna tema, egzistencijalna tema i u tom smislu vjerske zajednice, pa i mi predstavnici, mi osobe kojima je dopalo biti predstavnici tih vjerskih zajednica moramo učiniti sve da se jača pomirenje među ljudima, da se dijalog kao način rješavanja otvorenih pitanja jedini primjenjuje. Ja osobno mislim da dijalog u rješavanju bilo kakvih otvorenih pitanja, pogotovo teških otvorenih pitanja, nema nikakvu moralno prihvatljivu alternativu. Dijalog je jedini način, a u složenim društvima i kompromis mora biti dio metode traženja rješenja. Svatko negdje po neku mrvicu treba žrtvovati da bi opće dobro, društvena sloga išla naprijed i da bismo svi
mogli na neki način mirno i zadovoljno živjeti. Monsignor Vukšiću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama, hvala vam za zanimanje, hvala vam što pratite djelovanje Caritasa. Iznad svega hvala vam što evo i na ovaj način doprinosite da senzibiliziramo ljude koji će ovo slušati i pratiti, jer je to sve u službi i u funkciji pomaganja ljudima u potrebi. Naš gost bio je nadbiskup Vrhbosanski, monsignor Tomo Vukšić, ujedno i predsjednik Caritasa Bosne i Hercegovine.